Di ste ljudi? U videu gdje sam govorio o propasti njemačke autoindustrije je bilo preko 2000 komentara. Stvarno nisam mogao pročitati sve komentare, ali onako u prolazu sam vidio da ima jako puno komentara u kojima piše pa vrati se u Hrvatsku ako ti ne valja Njemačka. Ljudi, ja nisam ni jednom rekao da meni Njemačka ne valja. I čemu uopće na temu propadanje industrije u Njemačkoj takav komentar? Vrati se u Hrvatsku. Gdje da se vratim, u zemlju koja uopće nema industrije ili šta? Ne kužim. Sve češće u medijima vidimo kako Njemačka postaje bolesnik Europe. Pacijent kojemu treba pomoć. Autoindustrija je stvarno jako velik stup ekonomije koji je godinama Njemačku držao tu gdje jeste. I kada sam rekao da njemačka industrija propada, nisam rekao ništa krivo i to se potvrdilo nakon mog videa u x slučajeva u medijima. Imate članke u kojima piše da BMW i VW surađuju sa Kinezima sve više i više i da jednostavno ne mogu pratiti taj tempo razvoja električnih automobila. Dapače, VW i BMW su najavili veliku suradnju sa Kinezima kada su električni automobili u pitanju. Da, sa Kinezima. I nemojte mi sada opet stavljati komentare tipa ko će voziti ta kineska sranja. Pa svi vi koji vozite BMW-ove godinama već vozite kineska sranja, ali to očito ne primijetite. Na tržištu ima jako kvalitetnih kineskih automobila koji su i cijenom i kvalitetom prihvatljiviji od europskih. VW je sada najavio da će smanjiti uloženo vrijeme u razvoj automobila sa 52 mjeseca na 36 mjeseci. U želji da smanji zaostatak u razvoju električnog automobila za konkurentima, odnosno za Kinezima. No kritičari tvrde da će ovo uvelike utjecati na kvalitetu novih automobila i da će automobili iz VW koncerna biti manje kvalitete, a i onako već imaju dovoljno problema i sa multimedijom, i sa elektronikom, i sa baterijama koji jednostavno ne daju ono što obećavaju. Sve ovo najavljuje jedan jako težak period za njemačku autoindustriju i za Njemačku općenito. Jer znamo, svi ovi veliki autogiganti su usko povezani sa malim liferantima. VW je sada izbacio prvi koncept električnog GTI-a i ljudi, koliko god se vi opirali tome, Njemačka ide tome da se riješi automobila koji koriste fosilna goriva. I svi ovi veliki giganti, Audi, BMW, Mercedes, VW, žele to napraviti prije zabrane, znači prije 2035. godine. Ljudi, ja uopće nisam za električne automobile i jako mi je smiješno kada čitam u komentarima da pišete da li mene neko plaća da pričam dobro o električnom automobilu. Ja samo iznosim činjenice, znači ono što je dokazano. I za mene električni automobil ima smisla samo kao mali gradski auto i ništa više. To je moje osobno mišljenje. No na kraju ćemo svi mi morati voziti ono što nam oni budu servirali, jer nećemo jednostavno imati izbora. Evo sada imamo u Minhenu IIA Mobility i tu možete vidjeti kojim smjerom idu proizvođači u budućnosti kada su u pitanju automobili. No nisam išao snimiti ovaj video da pričam o autoindustriji. Tu smo već rekli sve što smo imali. Htio sam govoriti općenito o tom prikazivanju nezadovoljstva u Njemačkoj. I kada kažem da Njemačka propada, pa ljudi moji, to ne znači da mi sutra nećemo imati šta jesti, barem svi mi koji radimo. Mislim da smo svi mi još jako daleko od toga. No da nije više bajno kao što je recimo bilo prije 10 godina. Naravno da nije. Potrošačka roba je s cijenama otišla u nebo. Plaće stagniraju. Naravno da vlada nezadovoljstvo. Svaki čovjek, bez obzira da li on zarađuje 1500 eura ili 5000 eura, želi ići naprijed, želi više zarađivati, želi više postići u životu. Nitko ne želi ići unazad, to je sasvim normalna stvar. I kada dođe ovakva loša vremena, inflacija, dizanje cijena, nezadovoljstvo je sasvim normalna stvar. Ovi koji zarađuju manje imaju puno manje za potrošiti, a ovi koji zarađuju više ne mogu si više priuštiti neke luksuze koji su si do sada mogli i na koje su naviknuli. I potpuno normalna stvar je da je posljedica toga nezadovoljstvo. Stanovi se ne prodaju, kuće se ne grade, ljudi se jednostavno boje trošiti, oni koji nešto imaju ušparano, čuvaju, čekaju. Sve je to jedan lanac koji veže jedno drugo i onda nastaje opće nezadovoljstvo. No ajmo se vratiti na priču od početka. Što će biti ako stvarno u Njemačkoj jednom dođe voda do grla? Što će biti sa nama Auslanderima? Pa što vi mislite, kako će tek onda biti na Balkanu ako u Njemačkoj voda dođe do grla? Ti glupi komentari koje stalno čitam, ne isplati se više živjeti u Njemačkoj. Što bi Švaba rekao, die gehen mir am Arsch vorbei, jer to su jednostavno gluposti, znači to su potpune neistine. I kako god da okrenemo, o kojoj god temi da krenemo pričati, ni jednu zemlju sa Balkana nemojte uspoređivati sa Njemačkom, jer je Njemačka jedno par svjetlosnih godina ispred svake te zemlje. Ispred svake te zemlje u kojoj se ništa ne radi, u kojoj se uživa, u kojoj se samo ispijaju kave, u kojima je sve sjajno i bajno. Ali ljudi bježe glavom bez obzira. Tako da ljudi, ja bi to sada skratio i rekao ovako. Ukoliko planirate ići u Njemačku,
Nemojte odustajati od svojih ciljeva. Bez obzira što vam ko govori. Znači, nije uopće bitno tko vam što govori. Da vam neko kaže iz Njemačke, da li neko živi 100 godina u Njemačkoj i kaže vam nemoj ići, teško je, ne može se više kao prije. A što je u životu lako? Što je zapravo u životu bilo kojeg čovjeka lako? Kada nešto moraš, sve je teško, bez obzira što to bilo. I ako ti dođeš do ruba, da počneš razmišljati, da napustiš svoju kuću, svoj grad, svoje selo, svoj dom, znači došao si do kraja, ako počneš razmišljati o tome da moraš ići negdje drugdje, napravi taj potez, ti si jedinstvena osoba, niko nije kao ti, ako ovaj nije uspio, to ne znači da ti nećeš uspjeti. Možda ćeš ti puno lakše uspjeti od toga koji je pokušao. Vi niste kao drugi. Postoje ljudi koji su ovdje za 3 godine kupili kuće, kupili stanove. Kad čitam komentare u kojima ljudi pišu da je nemoguće da je neko kupio kuću ili stan nakon 3-4 godine u Njemačkoj, puši mi se iz ušiju, znači. To pišu nesposobni ljudi koji su nezadovoljni svojim životom što nešto nisu uspjeli. Postoje ljudi koji žive 50 godina u Njemačkoj pa nisu uspjeli kupiti stan ili kuću. I da se razumijemo, to uopće nije uspjeh. Znači, kakav je to uspjeh da ti kupiš stan ili kući? To je jednostavno uspjeh individualca, to nije opći uspjeh. Ako je moja odluka da ja ne kupim kuću, da ja ne kupim stan, da ja ne investiram u te stvari, to je moja osobna odluka, to su moji novci. Ja raspolažem sa njima kako ja želim ili moja obitelj. Tako da te balkanske priče pustite za portale iz Bosne, Hrvatske, plaćene od Plenkija i ostalih jazavaca, nek pišu šta god žele. Ako imate cilj, idite za svojim ciljevima. Sretno!